U Domaljevcu poplave su odnijele još jedan ljudski život. Stanje je i dalje izuzetno teško. Kuće su još pod vodom. Sedmi dan pod vodom, u Domaljevcu je pronađena još jedna žrtva. Pronađeno tijelo nepoznate osobe. Ovo bi bila druga žrtva na području naše općine od početka poplava. Više od 1500 stambenih objekata je poplavljeno. Poplavljeni su i dom zdravlja, obdanište, stadion i drugi značajni objekti. Punu sedmicu u 300 kuća žitelji Domaljevca se bore s vodenom stihijom. Neće se predati. Borimo se, imamo dvi bake ovdje, imamo četvero djece sa obitelji i evo s njima smo tu od početka i tako kažem, snalazimo se. Opadala je voda? Pa ne znam, negdje oko 12 centara koje je do sada. Evo, svaki nam centar puno znači. Nikad taka nije bila. Bila manja 74. čini se godine, ali to je posve mala bila, sad je ovo čudo veliko. Teško je, ali moramo se priviknuti. Dobro je, imamo mi i oca stara, 91 godina mu. I dvije. Evo kući. Imamo djeda, 92 godine. Živimo, što ćemo? Pomože nam, da nam nije komšija. Nema, ne, škuda. Da. Pošto noću izdržati, ne znam se kad će se voda povući. Pa, moramo izdržati. Nemam plina, da mi je još boca plinska, iznijela sam tam, pa da mi se dobavi kako ovo dok se kupi. Pa onda će, eto, biti, da i mogu skuhati šta godi. Na pojedinim mjestima voda je duboka 4 metra. Stanje je kritično. Ovo je stanje u kojem smo mi pred jednom velikom, velikom katastrofom. Ako, dakle, jednostavno dođe do situacije u kojoj će vodostaj Save pasti, kako bi ova voda istekla u rijeku Save. Drugdje ne može nigdje. Jednostavno, dok Sava ne padne, a ovako stanje može potrajati mjesecima. Ljekarsku pomoć pacijenti najprije dobijaju u improviziranoj ambulanti u Domaljevcu, koja se ne može adekvatno boriti sa eventualnom pojavom epidemije i zaraze. Neophodna stručna pomoć epidemiologa, ovaj koji bi trebao evo da obezbedi nam epidemiološku situaciju ovdje i da nam da neke određene inpute ovaj šta napraviti dalje. Što se tiče lijekova, za sada smo poprilično dobro opskrbljeni, postoje tu određeni lijekovi koji nedostaje. Rijeka Sava je bila u opadanju, međutim nove kišne padavine produžit će agoniju žitelja Domaljevca.